Poštovani gledatelji, dobran večer, dobrodošli još jedno Otvoreno Hrvatske televizije. Na kongresnim stubama na Capitol Hillu, na istim onima na kojima smo gledali nerede prije dva tjedna, prisegnuo je 46. predsjednik najmoćnije svjetske velesile, Joseph Robinette Biden, i prva američka potpredsjednica u povijesti Kamala Harris. Pozvao je na jedinstvo nacije. A hoće li njegov poziv uroditi plodom? Koliko je duboko podijeljeno američko društvo? Što se sve od danas mijenja? Kakvu će politiku novi američki predsjednik voditi prema jugoistoku Europe? Evo, čitav niz pitanja nameće se na početku emisije u kojoj gostuju Davor i Ivo Stier. Dobar dan. Peđa Grbin. Dobro večer. Zoran Kurelić. Večer. I Steven Nikola Bartulica. Dobro večer. Uvodni prilog pripremio je Marko Stričević. Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Joseph Robinette Biden, mlađi 46. je čovjek koji je ponovio riječi zakletve Georgea Washingtona iz 1789. Novi američki predsjednik zatim je održao govor pun aluzija na događaje zbog kojih su ulice glavnog grada izgledale kao da se prijenos vlasti događa u zemlji u kojoj bi se mogao dogoditi rat, puč ili revolucija. Naučili smo još jednom da je demokracija dragocjena, da je demokracija krhka. I u ovim trenucima, prijatelji moji, demokracija je prevladala. Poručuje da želi okončati period gorčine i ekstremnih podjela. Poziva da se u javnu raspravu vrati slušanje sugovornika umjesto nadvikivanja. Tvrdi da želi povratiti toliko puta zazivano jedinstvo. Istovremeno je najavio borbu protiv radikalne desnice, nešto što Trump ne samo da je oklijevao učiniti, nego je bio optuživan da ekstremnu desnicu potiče. Usponu političkog ekstremizma, bjelačkog rasizma i domaćeg terorizma moramo se suprotstaviti i pobijedit ćemo ih. Biden preuzima upravljanje zemljom koju uz virus nepovjerenja u institucije, struku, klasične medije i političke neistomišljenike trese i koronavirus koji je prema njegovim riječima već sada odnio više života Amerikanaca nego drugi svjetski rat. Pozivam vas da mi se pridružite u tihoj molitvi za 400.000 naših Amerikanaca, majki, očeva, muževa, žena, sinova, kćeri, prijatelja, susjeda i suradnika. Odat ćemo im počast tako što ćemo postati nacija kakva znamo da možemo biti i kakva trebamo biti. Prisegnula je i prva žena potpredsjednica, Kamala Harris, za koju dio medija najavljuje da će po utjecaju biti mnogo više od liberalnog ukrasa za bijelog muškarca na čelnoj poziciji. Biden tvrdi da će suradnju s Harris oblikovati prema odnosu kojeg je on kao potpredsjednik imao s Barackom Obamom. Demonstracija političke uključivosti i svjetonazorske tolerancije ogledala se i u izboru umjetnika. Lady Gaga otpjevala je američku himnu, a zatim je latino pop zvijezda Jennifer Lopez izvela pjesmu kultnog narodnog kantautora Woodya Guthria "Ova zemlja je tvoja zemlja". U izvedbu je dodala i poruku na španjolskom. Jedna nacija nedjeljiva pred Bogom, sa slobodom i pravdom za sve. Dok se ceremonija približavala vrhuncu, Donald Trump je već napustio Bijelu kuću i, odbivši sudjelovati u protokolu, odletio na svoje imanje na Floridi. U oproštenom govoru dan ranije poručio je da političku karijeru ne smatra završenom. Spominjući nadstranačke interese i novi pokret, dao je naslutiti da bi u budućnosti mogao uputiti izazov postojećem dvostranačkom sustavu SAD-a kroz nekovrsni treći put. Želim da znate da je pokret koji smo stvorili tek početak. Nikada nije postojalo ništa njemu slično. Uvjerenje da država mora služiti svojim građanima neće nestati, nego će rasti svakim novim danom. Od novog američkog predsjednika očekuju se snažni zaokreti u vanjskoj politici, između ostalog i prema Zapadnom Balkanu, prema kojem njegov prethodnik Trump nije pokazivao osobiti interes, čime je otvorio prostor Rusiji i Kini. Biden se 90-ih zalagao za vojnu intervenciju protiv Srbije i bosanskih Srba tijekom rata u Bosni i Hercegovini, kao i za napad na Srbiju i Crnu Goru zbog rata na Kosovu. U predsjedničkoj kampanji negiranje genocida u Srebrenici nazvao je moralnim zločinom. Nejasno je li Biden spreman na promjenu Daytonskog sporazuma kakvu zagovaraju bošnjački lideri, a koji bi išao u smjeru centralizacije zemlje s dva entiteta. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo vam pitanje kako će se razvijati hrvatsko-američki odnosi. Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. A na njezinu početku, gospodine Stier, što vi mislite, kakva će biti politika nove američke administracije prema jugoistoku Europe? Čuju se ta nagađanja da Amerikanci šalju signale, korak prema unitarnoj, građanskoj, takozvanoj Bosni i Hercegovini,
koji u stvari se odmiču od Daytona. Što to znači za Hrvate? Pa vjerujem da politika prema jugoistočnoj Europi će biti dio politike prema Europi, da će tu nova administracija jačati te transatlantske odnose i više koordinirati sa europskim partnerima. Što se tiče Bidena, može se pretpostaviti da će davati potporu ulasku zemalja jugoistoka Europe i u Europsku uniju i u NATO, one koje žele ući i u NATO. Tako i za Bosnu i Hercegovinu, naravno, potpora tom euroatlantskom putu, da će podržati sasvim sigurno... Dobro, ali to je kompleksna situacija, entitet zvan Republika Srpska, naravno, strogo se protivi ulasku u NATO. Ali će, naravno, američka politika, što je kontinuitet, podržavati snage koje žele ulazak Bosne i Hercegovine u NATO, podržavat će jedinstvo zemlje protiv separatizma. Međutim, naravno, i koncept federalizma je nešto što ja mislim da je prihvatljivo američkoj administraciji, pa i ovoj novoj američkoj administraciji. U krajnjoj liniji i ideja federalizma, pa ako hoćete i Washingtonski sporazum, je inaugurirao tu ideju 1994. godine. Prema tome, mislim da na tome pogotovo hrvatska diplomacija treba raditi. Sretna okolnost da Biden poznaje situaciju ovdje, više puta je ovdje boravio. Može li se naslutiti u kom smjeru će to krenuti i može li doći do neke majorizacije Hrvata? Pa, činjenica je da Biden poznaje ovaj dio Europe. Sjećam se kad smo bili u delegaciji koja je tada predvodila premijerka Kosor u Biloj kući na sastanku s Bidenom. On je pokazao jedno razumijevanje i europske politike i jugoistoka Europe. I balans koji se treba dogoditi u Bosni i Hercegovini kroz ravnopravnost svih konstitutivnih naroda je nešto što je isto tako, čini mi se, važno za stabilnost, a interes je Amerike zadržati stabilnost, jer bez toga naravno ne može biti niti euroatlantskog puta, a nestabilnost samo otvara prostor drugim konkurentima, ajmo reći SAD-u, da budu prisutni na jugoistoku Europe. Prema tome, ako se želi stabilnost, a ja vjerujem da se želi, onda se mora pronaći jedno rješenje gdje će svi narodi u BiH biti ravnopravni. Treba li tu hrvatska diplomacija zauzeti jednu aktivnu politiku upravo u ovom trenutku? Uvijek, da. A pogotovo u ovom trenutku. I je li zauzima to? Da, mislim da da. Dobro. Što vi kažete na to, gospodine Grbin, i kako vi ocjenjujete budući razvoj američkog interesa prema ovom dijelu Europe? Ako ste slušali danas izjave svih čelnika država članica Europske unije i predsjednice Europske komisije, jasna poruka je da je čitava Europa danas dobila prijatelja. A odnos koji je bivši predsjednik Donald Trump imao prema Europi je često bio neprijateljski, pa usudio bih se reći čak i podcjenjivački. I to se osjetilo. Stvorilo se nepovjerenje, odnosi su se narušili. Na nekim prostorima ka jugoistočna Europa je svakako jedan od takvih prostora. Osjetila se nezainteresiranost Sjedinjenih Država i počelo se događati to što se događalo. Bosna i Hercegovina je svakako primjer toga. Ali da odgovorim na pitanje koje ste postavili, građanska Bosna i Hercegovina, a građanska država podrazumijeva državu u kojoj su svi njeni građani ravnopravni, ne može biti loša niti za jednog građanina Bosne i Hercegovine, bez obzira na njegovu nacionalnost. Dobro, a što mislite o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini u takvom konceptu, kao najmalobrojnijeg naroda koji je najviše stradao u ratu postotno, kad se gleda i sa iseljavanjem i sa nestankom na tim prostorima, hoće li on biti pretvoren u tom slučaju neku nacionalnu manjinu, bez nekih ozbiljnih prava? U ozbiljnoj građanskoj državi, a recimo jedan primjer građanske države je Švicarska, a nema stvaranja koncepta nacionalne manjine. S time da za broj Hrvata koji se smanjio, ne bih samo krivio rat, nego i politiku koju je između ostalog i Hrvatska demokratska zajednica vodila prema Bosni i Hercegovini. Ali pustimo to za neku drugu temu, pustimo to za neku drugu emisiju. Razgovaramo danas o onome što je dobro došlo od ove inauguracije, od ove promjene u Washingtonu. Gospodin Biden je u svojem današnjem govoru istaknuo mnoge važne stvari gdje možemo povući i ozbiljne paralele sa onime što se događa u Hrvatskoj. Jedna od poruka koja je meni možda najviše zapela za uho je poruka da je demokracija krhka i da ju baš zato moramo očuvati. A ovo što se danas dogodilo je bila pobjeda demokracije nad jednom radikalizacijom, nad jednom politikom koja se bazirala na sukobu, nad jednom politikom koja je eskalirala onime što smo prije samo nekoliko dana gledali u Washingtonu, a to je bio napad na Capitol Hill. Ta radikalizacija se vidi u mnogim državama u Europi.
Vidimo tu radikalizaciju u Hrvatskoj. Nekima doduše je trebalo da se ispali rafali iz Kalašnjikova na Banske dvore, da tu radikalizaciju vide, ali ta radikalizacija je prisutna i ovdje. I mi u Hrvatskoj, na isti način kao što su se izborili u Americi, moramo se izboriti da očuvamo tu demokraciju koja je u Hrvatskoj možda još i više krhka zbog toga što ju imamo nepunih 30 godina. Možda samo kratko oko ovog pitanja Švicarske pa i drugih država koje ste spomenuli imaju naravno jedan građanski model, ali uz to i jedan federalni model, pa i same Sjedinjene Američke federalni države model bez danjega. Ili Njemačka, na primjer, ali i Belgija. Dakle, mislim da je tu ključan koncept federalizam za ravnopravnost. Govorite o nekom hrvatskom kantonu, entitetu? Mislim da je princip federalizma taj koji treba osigurati što da narodi koji su nejednaki u broju budu jednaki u pravima. I u tom kontekstu treba se govoriti po meni, i to hrvatska politika čini, pa i predsjednik Republike i vlada i hrvatska diplomacija, i u tome se treba inzistirati kada se razgovara sa partnerima, pa naravno i sa novom američkom administracijom. Mislim da u tom pogledu bi trebao ići na smjer. Želim biti tu konstruktivan i tražiti zapravo onu notu koja će voditi jednu državnu politiku, ne gledati usko stranačke interese. I samo ako se smijem nadovezati za ovo, gospodin Biden dolazi iz jedne male savezne države koja u mnogome ima ista prava kao država koja je po broju stanovnika 30 ili 40 puta veća od nje. Bio je senator iz države koja je 40 puta manja od Kalifornije, kao senator imao ista prava, tako da Americi koncept federalizma, ali isto tako federalizma i građanske države, ne bi trebao biti stran. Dobro, imaju malo dužu tradiciju demokracije od ovih prostora, ali nadamo se da će se to izgraditi. Gospodine Bartulica, čuli smo ovdje tezu o radikalizaciji društva i gospodin Grbin je povukao paralelu između Sjedinjenih Država i Hrvatske. Mislim da ste spomenuli ove rafale na Markovu trgu. Jel vi se slažete? Jel mislite da je ovdje radikalizacija društva se dogodila ili... Pa rekao bi, treba podsjetiti gledatelje da na ulicama američkih gradova već od prošlog ljeta se zaista provodi jedno političko nasilje, nažalost, od strane organizacije poput Antife i Black Lives Matter, koji su u nekim slučajima čak okupirali zgrade i zapalili u Portlandu zgradu gradske uprave. Nažalost, lideri tada demokratske stranke nisu bili u stanju to osuditi ni distancirati se od takvog djelovanja. I to je jedna pojava koja zaista zabrinjava. Mislim, ja želim da gospodin Biden, novi predsjednik, uspije u tome da ujedini američki narod. To bi svakako bilo poželjno. Međutim, duboke podjele postoje. Što se tiče ove teze o radikalizaciji, ja bih rekao sljedeće, da treba svaki oblik nasilja dosljedno i svaki put to osuđivati. Međutim, trebamo izgrađivati tu demokratsku kulturu koja je krhka. Ako su ove pojave moguće u Americi, onda moramo i zaista ovdje se potruditi da njegujemo i tu kulturu slobode, da sve se rješava na razini institucija, dakle nije rješenje da stvari i prijepori prelaze na ulice. Međutim, uvijek postoji i opasnost da se jedan možda izolirani slučaj politizira. Ja sam svakako protiv toga, dakle da se ovo što se nažalost dogodilo na Trgu Svetog Marka preuveličava i na neki način iskoristi u političke svrhe. Dakle, svi moramo biti predani demokrati, predani parlamentarnoj demokraciji i svaku pojavu ovakvu odmah osuditi, što smo u ostalom i učinili. Profesore, što će sad dalje Trump? Čini se da ne baca koplje u trnje, razne su špekulacije. Jedni kažu da će osnovati stranku, čak kažu da će zvati Patriotska ili Domovinska stranka. Drugi kažu da će osnovati svoju televiziju, da mu ne mogu više zatvoriti medijske ove kanale komunikacije. Što vi predviđate? Koliko je on problem za republikance potencijalno? Dobro, mislim, vaše pitanje trenutno ne bi mogao ni Donald Trump vjerojatno odgovoriti, jer on sam ne zna trenutno što će. I vjerojatno je bio prilično deprimiran danas kad je odlazio, i ovaj govor bi bio atipično loš koji je
u vojnoj bazi priča, tako da... Ali pleso je na disko glazbu, onako. Ne, ne, dobro, sve u redu. Ako ste gledali, vidjeli ste da je bio na 30% svog normalnog naboja, prema tome stvarno je bio izrazito atipičan. Ali prije nego što vam izravno odgovorim, htio bi se nadovezati na dvije prethodne diskusije, jer ja se slažem sa prethodnicima da treba čuvati demokraciju, ali sa Trumpom se dogodilo nešto, iako ja nisam siguran da je on to namjerno radio, iako je imao fantastičan instinkt da zadržava svoju popularnost i koncentraciju svog glasačkog tijela, tako da drugu stranu demonizira. Druga strana je isto tako odgovorila na sličan način i stvorio se jedan tip politike koji je poguban za Ameriku i za svaku liberalnu demokraciju po meni, a to je odnos politike prijatelj-neprijatelj, gdje se neprijatelj demonizira. Da. I ako gledate na razini teorije konspiracije, dakle ova cijela linija konspirativaca koji su jednim dijelom bili u kongresu, oni su dvije stvari spojile, jedna je da se radi o pedofilima i druga da se radi o sotonistima. Dakle, da su demokrati pedofili sotonisti. Dakle, ne to da su politički neprijatelji, ideološki neprijatelji i ovi svi drugi. Onda su suparnici, onda si u normalnoj politici. Govorite o ovom pokretu QAnon? Apsolutno. To je jedna stvar. Druga stvar, kolega iz emisije, on je pravilno rekao da ne treba izlaziti izvan okvira funkcioniranja liberalne demokracije, dakle treba poštovati institucije. Kad ti na jednoj strani proglašavaš ideološki ove druge, čak je bila pokušaj da se poveže Antifu sa samim Bidenom koji je konzervativac, koji je desni centar za same demokrate. Dakle, da se pokuša pričati da cijela Amerika ideološki će sa Bidenom otići u nekakav socijalizam evropskog tipa, a da je sam Bernie Sanders komunist. Dakle, politički gledano potpuno besmisleno. Dakle, apsolutno zaoštravanje s jedne strane. I s druge strane, da je među 74 miliona koji su glasili za Trumpa, dakle pola Amerike, da njih sve izjednačavaš sa radikalnim rasistima, luđacima koji žele obnoviti konfederaciju, početi građanski rat i tako dalje. Tako da se stvorila situacija prijatelji i neprijatelji koja je potpuno neprimjerena za tip demokracije koje su Sjedinjene Američke Države. Dakle, to je horizont koji Trump ostavlja. Dakle, on je doprinjeo tom tipu razumijevanja političkog. Sam sigurno neće ići iz politike, to nema teorije. 74 miliona ljudi je glasalo za njega, to je više nego za Obamu u prvim izborima. Dakle, to je fantastičan rezultat. On, dobar dio mu je ostao vjeran do kraja. Ovi koji su ušli unutra, uletili u Capitol, kaže policija da su svi bili totalni vjernici. Dakle, niko od njih ni uopće sumnjao da su pokradeni izbori. Prema tome, vi imate preko 30 miliona ljudi, 35 miliona ljudi koji još uvijek misle da su pokradeni izbori. Trump nikad nije rekao da nisu pokradeni. Dakle, ni danas kad je govorio nije rekao da nisu pokradeni. Dakle, nije uopće razgovarao sa Bidenom, ne znamo šta mu je ostavio, koju poruku. Dakle, on još uvijek nije priznao da je pošteno izgubio izbore. I cijelo vrijeme govori da je na početku pokreta. Dakle, svaki put kad drži govor, kaže mi smo u ranoj fazi, krenuo je pokret i taj pokret... I još jedna stvar, ali da ne govorim predugo, za koju mislim da je značajna, Steve Bannona je pomilovao, koji je ideološki gledano najjači u artikuliranju ideja nove desnice. Prema tome, mislim da je to isto važno da ga ima u kalkulaciji. Ako smijem samo se nadovezati, dakle, kad govorimo o ovim pojavama, dakle, treba isto reći da u mnogo čemu Trump sad na odlasku simbolizira određenu platformu i mislim da je dobro da je kancelarka Merkel i drugi da su brzo reagirali na ovu pojavu brisanja njegovih profila sa društvenih mreža. Dakle, za demokraciju ona počiva na slobodu izražavanja, na slobodu mišljenja. To je jako važno. I sad vidimo zapravo da te kompanije, moćne korporacije, su u stanju čak konkurenciju zbrisati. Dakle, imamo slučaj Parlera koji je bio jest konkurent Twitteru sa, čini mi se, 9 miliona korisnika. Doslovno u 24 sata je nestalo i sad traže novi način da se vrati ta platforma. Tako da predviđam da će u toj tradiciji dinamike i tržišnih odnosa pojaviti brzo novih igrača, jer 74 miliona glasača ne možete tek tako ušutkati i mislim da će to biti predmet proučavanja mnogih kako će se sad razvijati situacija nakon... Dobro, to je potencijalni odljev republikanskih glasača danas, sutra. Da. Republikancima je to ozbiljan problem.
Ali, ne, u neku novu stranku. U Americi postoji taj bipolarni model već 100 godina i nikad nije ni jedna stranka uspjela se izdići da razbije taj duopol. Mislite da sad štampimo? Ne, da se razumijemo. Mislim da na kraju, čini mi se da jedino demokrati će imati koristi od toga ako Trump zaista pokrene novu stranku. To je bez sumnje i mnogi će ga odgovarati od toga. Sad ne znamo što će učiniti. Međutim, ovo vezano za američko društvo i način kako javnost tamo funkcionira, bit će zanimljivo kako će se sad situacija odvijati. S obzirom da nije tajna Silicijska dolina, pa i Wall Street su čvrsto stali iza Bidena i sad imaju poluge moći. Ako smijem samo, čini mi se da gospodin Bartulica potpuno krivo razumije poruku Angele Merkel. Poruka Angele Merkel nije da ne treba sankcionirati govor mržnje. Poruka Angele Merkel je samo u tome da se to ne smije prepustiti isključivo kompanijama, već da to mora regulirati država i da moraju postojati mehanizmi kontrole i nadzora nad takvim ponašanjem. Međutim, u ostalom, Angela Merkel i svi drugi koji su ozbiljno govorili o ovome su na stajalištima Karla Popera da prema netolerantnima ne može biti tolerancije. I još samo jedna stvar da moramo skorigirati. Dvostranačje u Americi postoji praktički od njenih početaka. Samo su se malo mijenjale stranke koje su u njemu sudjelovale, a ovakva slična situacija, samo naravno sa jednim potpuno drugačijim političarom, se dogodila kad je Theodore Roosevelt otišao iz republikanske stranke, sa svojom strankom izašao na izbore i u stvari otvorio put demokratima da se uvelike vrate. To nije jedini takav slučaj, tako profesore? Što? Dakle, da se pojavi neka treća struja, neki pojedinac koji odvuče dio glasa. Pojavio se Ross Perot koji je Clintonu sigurno omogućio pobjedu. Dakle, on je jako puno odvukao 92. Tako je, republikancima. Dobro. Za razumijevanje ovo što je profesor rekao o pokretu, čini mi se da se stvorila percepcija i naravno da je Trump hranio tu percepciju da je on vođa jednog pokreta koji se bori protiv establishmenta, protiv duboke države i tako dalje. Međutim, kada pogledate na koji način je on i došao na vlast i kako je vladao i ko je bio oko Trumpa, dakle, uglavnom generali, ljudi iz Pentagona ili sigurnosnog sustava ili bivši direktor CIA, dakle, ako to nije dio establishmenta, onda ne znam što je establishment. Na neki način, čini mi se da jedan dio establishmenta je i omogućio, jer je Trump u jednom trenutku bio funkcionalan. Čemu? Da napravi nešto što možda tradicionalan političar iz republikanaca ili demokrata nije mogu učiniti, a to je da malo zatrese cijeli međunarodni poredak, a pogotovo odnose s Kinom, da ga resetira. Ali naravno, to je jedna, ako hoćete, destruktivna funkcija, od jednog sustava koje je sama Amerika izgradila nakon 45. ali koje u jednom trenutku više nije odgovarao američkim prioritetima, odnosno stvorio se konkurent ozbiljan i trebalo se to promijeniti. Sada kad je on tu ulogu sasvim sigurno već obavio, sad je vrijeme, nastupilo vrijeme izgradnje nekog novog poretka i sad je jasno da establishment uglavnom, pa čak i Fox News koji je podržavao Trumpa se okrenuo i tražili su da nastupi jedna nova faza. Da li će sad nastupiti ili ne? Na primjer, George Friedman, jedan od poznatih geopolitičara američkih, smatra da ovo će biti jedna prijelazna faza, da tek predsjednik nakon Bidena će započeti jedan novi ciklus. Otprilike kao što je Jimmy Carter bio jedna prijelazna faza nakon skandala Watergate-a i odlaska Nixona i isto podijeljenog i radikaliziranog američkog društva. I onda pravi ciklus je započeo zapravo Reagan sa novim samopouzdanjem, pobjedom nad Sovjetskim savezom i inauguracijom čak ideološkog novog ciklusa neokonzervativizma, a u ekonomiji neoliberalizma, koji sada sa recesijom 2008. Ajmo se malo vratiti na naplatu. Ajmo se malo vratiti na ove transatlantske odnose, gospodine Stier. Da. Dakle, vi ste često bili u kontaktu sa američkim establishmentom. Kako vi gledate na hrvatsko-američke odnose? Dakle, stječe se u javnosti da vam nešto toplo-hladno. Vize ukinuće pa ne ukinu ih. Dakle, bez obzira na to što se stekli, očigledno sad već svi uvjeti, nisu vize ukinute. Onaj udarac koji je Hrvatska primila kada je zabranjena isporuka baraka Hrvatskoj,
isto nije ostavio dobar dojem u javnosti. S druge strane, Amerikanci su nam saveznici u geopolitičkom smislu, darovali su Kajove, ove oklopljene kamione MORH-u, govori se sada o kupovini Bradleya. Dakle, ta neka vojna suradnja intenzivno ipak ide u nekom smjeru. Dakle, što vi sad tu očekujete i kad će konačno se napraviti neki konkretan iskorak i neko konkretno savezništvo u smislu da su jasne poruke poslane, da se ukinu vize, da se nabave zrakoplovi? Što vi tu mislite da će se... SAD sasvim sigurno jest naš partner i naš je interes graditi to partnerstvo. To nije uvijek jednostavno. Ako bi gledali i dalje od onoga što ste vi spomenuli, na početku američka pozicija je bila za jedinstvo Jugoslavije, sjećate se Bakera u Beogradu i poruke da se neće priznavati unilateralno proglašenje Slovenije ili Hrvatske. Od tog trenutka do, na primjer, potpore koja se uspjela napraviti i formirati, oblikovati, koja je u glavnoj liniji i omogućila i diplomatsku ofenzivu, pa i kasnije i vojno-redarstvenu akciju Oluja, dakle potpuno jedna promjena u hrvatsko-američkim odnosima, trebalo je raditi. Trebalo je pronaći zajedničke točke gdje se naš nacionalni interes može poklapati sa američkim i onda zajedno graditi. Mislim da u tom pogledu Hrvatska ima itekako interesa da imamo stabilno susjedstvo na jugoistoku Europe. Situacija u Bosni i Hercegovini u tom pogledu je ključna i hrvatska politika mora jednostavno definirati takve točke i na tome pokušati graditi partnerstvo u buduće sa SAD-om. Kažu da sad u Washingtonu traju, u stvari da je najživlje, da se zauzimaju pozicije prema novoj administraciji, traju lobiranja, ne želi se ni novca, kako to obično ide, ni vremena. Kako tu hrvatska diplomacija stoji? Što se događa? Kakvi su kontakti? Kontakte sigurno imamo razvijene. Biden, kao što sam rekao, nije osoba koja je nepoznata. Niz ljudi koji su danas i u samom vrhu hrvatske politike, ali naravno i u diplomaciji, ima odnosa ne samo i poznaje ne samo novog predsjednika Bidena, nego i njegove suradnike. Ne samo prvog, nego i drugog i trećeg ešalona koji su već, barem neka imena, koje su izašli u javnost. I naravno da se na temelju toga već počinje kontaktirati, ne sada nakon inauguracije, nego odmah nakon izbora. Htjeli ste reagirati? Slušam vas. Htio sam reagirati na jednu stvar o kojoj smo počeli govoriti, a povezana je sa ovime što ste pitali, a to je pitanje odnosa Amerike prema partnerima, prema saveznicima i drugim državama. Dakle, Donald Trump je u potpunosti narušio jedan institut povjerenja u međunarodnim odnosima. Unilateralno se povukao iz nekoliko iznimno važnih sporazuma. Sporazum sa Iranom o nuklearnom razoružanju, meni osobno izuzetno važan Pariški klimatski sporazum. Ono što je Donald Trump time napravio ostavit će dalekosežne posljedice u svijetu. Ja se nadam da će te posljedice biti dobre, da će te posljedice značiti da će se u budućim multilateralnim sporazumima ugraditi puno čvršće klauzule koje će se ticati toga kako netko može iz njih istupiti, da se više ovakva jednostrana istupanja ne bi dogodila. Međutim, to što je on radio u multilateralnim odnosima, u stvari isto je bilo i sa bilateralnim odnosima. Na višoj razini, naravno, sa Njemačkom, na nižoj razini sa drugim državama kao što je Hrvatska. Međutim, moram vas ispraviti u jednoj stvari. Kada ste spomenuli nabavku F-16 zrakoplova od Izraela, tu su Amerikanci u stvari od prvog dana bili jasni. Prije dvije godine imali smo interpelaciju u Hrvatskom saboru o tome i jasno je bilo vidljivo da su iz Sjedinjenih Država od prvog dana upozoravali ministra Krstičevića da to ne radi i da oni takvu transakciju neće odobriti, samo tu je prevladala njegova nesposobnost. Dobro, ja ne bih sada doista ulazio, mislim da nema smisla sad usko stranački gledati i prepucavati se, jer onda bi trebao ja ulaziti i odgovoriti na to. Imali smo već takvu raspravu u Saboru. Hrvatska strana doista jest napravila sve što je trebala u tom pogledu i to je sama američka strana više puta isto tako istaknula. Međutim, čini mi se sljedeće, da u ovom trenutku
je puno lakše za one koji zagovaraju ili zagovaramo transatlantsku suradnju nego što je to bilo prije, odnosno za one koji su protiv takve transatlantske suradnje, a ima u Europi onih koji imaju gaje jedan antiamerički sentiment, njima je za vrijeme Trumpa jednostavno bilo lakše. Bio je kao neki alibi. Tamo je neko strašilo i prema tome ne treba surađivati sa SAD-om. Neće se sve popraviti sada sa Bidenom. Ja mislim, neke stvari će ostati. Prvo, američka administracija će i dalje oko, na primjer, energetskog povezivanja između Njemačke i Rusije i dalje biti protiv. To je bila i Obamina administracija protiv. Dakle, ostaće neke točke prijepora, ali će biti jednostavno puno teže onima koji su bili protiv jačanja transatlantskih odnosa. Ono što sam htio reći i govorio sam i prije ovih izbora u Americi u 11. mjesecu, dakle, bez obzira ko sjedio u Bijeloj kući, hrvatski je interes njegovati odnose sa tom velesilom. Mislim da ove godine Trumpovog mandata ipak imamo propuštenih prilika s naše strane gdje smo mogli možda pokazati na konstruktivan način više inicijative. Meni se čini da umjesto njegovanja odnose sa Amerikom mi smo otvorili jedan novi prostor komunističkoj Kini da se nametne, da tako kažem, i izrazi svoje ambicije na globalnoj pozornici. Pa čekajte, vama se ne sviđa ovaj koncept da Kinezi grade Pelješki most, koji je uskoro gotov? Pa meni općenito njihov koncept upravljanja se ne sviđa. Od kršenja temeljnih ljudskih prava do njihove vanjske politike gdje ne poštuju baš suverenitet drugih zemalja. Tako da Kina je jedna nova, rekao bi, stvarnost na svjetskoj pozornici i mislim da ovo resetiranje odnosa od američke strane je nešto dobro, jer sad ta rasprava u Americi barem je puno drugačije. Do sada i obe stranke, i demokrati i republikanci su gledali, po mom mišljenju, preblago na tu zemlju, a sad je puno realnija slika koliko know-howa je otišlo iz Amerike u tu zemlju i kakvu prijetnju ona predstavlja danas. Samo bi rekao da ovo što je kolega Grbin rekao vezano za kancelarku Merkel i njezine reakcije. Dakle, ona je jasno rekla da sloboda govora je jedna od temeljnih sloboda zapravo u Europi i u zapadnoj civilizaciji općenito. I mislim da tako treba gledati na svaki oblik cenzure. Ona sigurno ne želi da vlasnici Facebooka i Twittera i drugih određuje kako će javna rasprava izgledati u Njemačkoj ili u drugim zemljama i zato treba reagirati. Odrasla je u istočnom dijelu Njemačke gdje je bila komunistička ideologija na snazi, cenzura, nisu smjeli javno govoriti što misle o tome i ona je iz te perspektive, čini mi se, s pravom jako osjetljiva na svaki oblik zloupotrebe moći i zato mislim da treba biti konsenzus oko toga. Gospodine Bartulica, za Njemačku i za bilo koju demokratsku državu zaštita govora mržnje nije nešto što pada pod slobodu govora. Govor mržnje nije dopušten u Njemačkoj. Krivu zemlju ste izabrali da bi rekli da se u njoj štiti govor mržnje. Gospođa Merkel, a i mnogi drugi, uključujući i mene, imamo problem s time da takvu zaštitu od govora mržnje provode kompanije, multinacionalne kompanije, nad kojima nitko nema nadzor. Ja smatram da se takva, vi ju zovete cenzura, ja ju zovem zaštita od govora mržnje, treba provoditi, ali treba provoditi na način koji je kontrolabilan i koji ima vrlo jasne mehanizme po kojima će se nekome uskratiti mogućnost da svoju mržnju širi. A ono što je Trump radio, pogotovo u vrijeme napada na Capitol Hill, je bio čisti govor mržnje. U zadnjem broju Foreign Affairs-a, to je vjerojatno najbolji vanjsko-politički časopis trenutno, baš se u zadnjem broju posvećuje puno prostora tom pitanju.
odnosno vidi se da i kod demokrata i kod republikanaca postoji jedna svijest da se mora ući u jednu novu legislativu oko ovog pitanja i možda kao neka antitrust, protiv monopola, kao što su svojedobno početkom 20. stoljeća donijeli zakon, protiv velikih IT kompanija. Naravno, tu se oko tog monopola možda ima dva moguća pristupa. Onaj pristup, više ako hoćete, s istoka, politički rečeno, gdje država ulazi, regulira i autoritarno zapravo želi kontrolirati taj prostor, a drugi gdje država daje određene antitrust ili protiv monopolističkih pravila i zakona i gdje potiče puno veću konkurenciju, pa na taj način će se omogućiti prostor za slobodu, ali naravno protiv govora mržnje. Profesore, dajte da vas uključimo u raspravu. Dakle, Joe Biden je najstariji američki predsjednik, nije još u ovom trenutku, ali bit će tijekom mandata. Dakle, postaće najstariji američki predsjednik. Što ako ne izgura do kraja ovog mandata? Kamala Harris postaje nova predsjednica ili se ide na izbore? Ili funkcionira sustav? To smo sad vježbali sa Trumpom, jer je cijelo vrijeme se govorilo hoće li aktivirati 25. amandman ili neće. I onda smo naučili kako on u stvari funkcionira. Dakle, priča je bila da hoće li potpredsjednik Pence dovesti zajedno sa još 8 članova kabineta, dovesti u pitanje sposobnost predsjednika da obavlja funkciju. Prema tome, u Americi je ustavno predviđeno da ako predsjednik ne može obavljati svoju funkciju normalno, a to bi recimo bilo da mu padne cigla na glavu i da je u komi, recimo, i da je bolestan. Ili da se dogodi ovo na što vi ciljate u stvari, da tijekom svog mandata toliko ostari ili toliko je očigledno da ne može upravljati zemljom, onda bi u tom slučaju, da, naravno, bez ikakvih poteškoća, predviđeno po samom američkom ustavu, potpredsjednica države postala predsjednica države. To, dakle, uopće nije sporno. Ona bi sigurno postala, žena je u naponu snage kao što smo vidjeli. Ako do toga dođe, ja naravno ne očekujem da će do toga doći, ona bi bila potpredsjednica. Kreatori njegove kampanje su stalno pokušavali istaknuti njegovu vitalnost bez obzira na godine, pa smo vjerojatno onda sugerirali da svaki put trči do govornice, odnosno svakoj kampanji, dakle na svakom govoru je trčao do govornice, upravo kako bi odgovorio Trumpu na ono Sleepy Joe. Međutim, jučer ima jedan zanimljiv, jedan vrlo emotivan govor, kad je rekao da ne bi on trebao biti na ovom mjestu, nego njegov sin, sin koji je, nažalost, preminuo. Dakle, Bo ima i drugog sina Huntera, koji mu možda malo više problema stvara u ovoj kampanji. Kakvi su to odnosi? Što se to događa? Dobro, sada ja naravno ne znam odnos Joe Bidena prema njegovim sinovima, ali i pretpostavljam da jednog i drugog strašno volio, bez obzira što je jedan bio imao problema sa drogama, a drugi bio heroj. Ono što, dakle, mi od sad o Bidenu vidimo i on je funkcionirao tako izrazito emotivno i sve govore imao jučer, imao govor da ne smijemo, da se moramo, ne smijemo zaboraviti one koji su umrli, ali da je teško ne zaboraviti. Čak je počeo plakati dok je govorio o 400.000 ljudi koji su umrli i plakao je na svečanosti gdje je, ne znam, nešto je bilo nazvano po njegovom sinu. Prema tome, Biden ima izraz... Na ulica u Prištini se zove po njegovom sinu. Biden je imao takve neopisive tragedije u životu, da je gubio, mislim, svoje najbliže, djecu, ženu i tako dalje. Iz toga se izvukao i to mu daje snagu. Ali ako ciljate na ovaj razliku između Bo Bidena i Huntera Bidena, onda da, činjenica je da se upotrebim neakademsku riječ, čačkalo oko Huntera Bidena i da je Donald Trump pokušavao uz pomoć Ukrajine, ukrajinske države, je pokušao doći do podataka koji bi mu za vrijeme ove kampanje pomogle da pobjedi Joe Bidena. Zbog toga je došlo do prvog impeachmenta, po mom mišljenju potpuno opravdano. To je nešto što predsjednik države ne smije raditi. On je to radio. Dakle, Hunter je tu bio glavna zvijezda istrage i, kao što znate, nije osuđen u Senatu. Iako je napravio nešto što je dobar dio, čak i republikanskih senatora držalo potpuno neprihvatljiv. Samo su mislili da nije dovoljno da ga maknu, mislim, pred izbor. Dobro, on je utjehu pronašao u vjeri kako stvari stoje. Gospodine Stier, dakle, danas je prije inauguracije otišao na misu. Kažu da prije svih glavnih događaja odlazi na misu. Puno puta se u govoru pozvao na Boga, citirao je svetoga Augustina. Kako vi na to gledate? On je apelirao na jedinstvo. Mislim da je to ključni koncept današnjeg govora. I u tom pogledu doista je imao govor
pitanje naravno kako će biti kasnije politike, ali pričamo sada o govoru. U govoru nije se moglo pronaći ni jednu točku koja bi bila iritantna onima koji su glasovali za Trumpa ili koji su sigurno konzervativni od njega. Nisam siguran da ste u pravu. Dobro. Nisam siguran da ste u pravu. U smislu, ok, ima nekih dijelova, sigurno neće slagati, ali što se tiče, na primjer, u svjetonazorskom smislu da su konzervativni, on je pokušao doista dati jednu poruku koja bi bila i njima prihvatljiva. Dakle, uglavnom je govorio o vrijednostima demokracije, o republikanskim vrijednostima, ne u smislu stranačkih, nego u smislu republike. U smislu isto tako da trebaju djelovati jedinstveno. Nije ulazio u neke svjetonazorske osjetljive teme koje bi mogle iziritirati takvu bazu. Okay, barem meni se činilo da nije u tom smislu išao radikalno, nije bio predstavnik neke lijeve struje unutar demokrata. Čini mi se da se držao prilično centristički ovdje. I to je bio taj pokušaj. Kakav će biti kasnije način na koji će vladati, to ćemo vidjeti. Ali taj govor je apelirao prvenstveno jedinstveno i mislim da je pokušao ispružiti ruku onima koji su glasovali za Trumpa. Rekao da se može oko nekih stvari ne slagati, ali čini mi se da nije mu bila intencija polarizirati i izaći sa nekim svjetonazorskim temama koje bi dodatno polarizirale, nego da je pokušao ujediniti naciju. Apelirao je na jedinstvo, ali ako ste slušali profesora Kuralića, vrlo jasno vam je ukazao šta je Trump svojim djelovanjem napravio. On je u mainstream ugurao jednu veliku populaciju koja tamo ne bi trebala biti, a odnosi se na bijele suprematiste i tako dalje, a njih je Biden danas u svojem govoru vrlo jasno osudio. Ali to bi rekao Biden da su radikali. Ja mislim da se on obraćao konzervativnim biračima, ne radikalnim, nego konzervativnim. Ti radikali u Trumpovom biračkom tijelu čine jednu veliku jezgru, pa bit ću slobodan reći možda čak i većinu. Ali mislim da što se tiče birača republikanaca da je ispružio ruku. Na našoj stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje kako će se razvijati hrvatsko-američki odnosi. Kaže Željko Tvrdić, Biden je odigrao veliku ulogu u pacificiranju Srbije i poznati su mu ovdašnji problemi, što bi moglo puno značiti za Bosnu i Hercegovinu. Ipak novoj administraciji na prvom mjestu normaliziranje odnosa s Europskom unijom, Kinom i Svjetskom zdravstvenom organizacijom. To će značiti puno za borbu protiv COVID-a i polet u svjetskoj trgovini. Lidija Nova kaže, ništa posebno neće se promijeniti, ipak smo premali, predaleki, strateški ne tako važni za vanjsku politiku SAD-a. Možda bi naša diplomacija mogla nešto učiniti da pokaže Bidenu kako još postojimo, ali možda bi se u susjednoj nam Bosni i Hercegovini moglo nešto riješiti. Kaže Max Kosjek, Hrvatska bi za dobre odnose sa SAD-om trebala više koristiti predsjednika Milanovića, s obzirom na to da je on jedan od rijetkih državnika koji je podržavao Joea Bidena još tijekom kampanje. Biden će napustiti Trumpove metode izolacionizma i napuštanja međunarodnih organizacija, što će ići u prilog Europskoj uniji i Hrvatskoj. Dobru suradnju nove američke vlade s Hrvatskom garantira i novi LNG terminal na otoku Krku, koji će uglavnom koristiti američki ukapljeni plin. Mihajlo Milošević, budući da smo saznali da će se na inauguraciji Joea Bidena piti naše čuveno pelješko vino, neka nam to bude u zdravlje i za naše dobre odnose na svim poljima. Živjeli! Anto Merli, čestitke novom predsjedniku SAD-a, poznaje našu povijest i prilike u našem okruženju. Zna tko su dobri dečki, tko su loši. Čovjek s velikim iskustvom, za nas u svakom slučaju dobro. Ivan Pavičić, američki odnosi s Europskom unijom svakako će se popraviti, pa u skladu s tim možemo očekivati razvijanje hrvatsko-američkih odnosa. Što se tiče jugoistoka Europe, bit će zanimljivo vidjeti kakav će biti Bidenov odnos prema političkoj situaciji u BiH. Ipak ne očekujem ništa revolucionarno s obzirom na napetu situaciju u SAD-u, što će zasigurno biti Bidenov prioritet. Veliki pozdrav mom donedavnom profesoru Kuriliću, očito je dobro prošao na ispitu. Na samom smo kraju, završne misle, evo krećemo od vas profesore. Dakle, kako će se rasplesti ova cijela situacija? Stvari ide prema smirivanju, burze dobro reagiraju. Jel ova promjena u Bijeloj kući može značiti neki gospodarski optimizam? Vidit ćemo što će biti. Oni imaju groznu situaciju sa koronom. To je jedan od prioriteta Bidena. Mora progurati ovaj cijeli paket podrške zato što će korona trajati još dosta dugo i po meni ima jezivu situaciju sa podijeljenom nacijom. Dakle, glavni prioritet je nekako stvoriti ponovno naciju koja zajedno funkcionira. Gospodine Bartulica, drugi
katolik na čelu SAD-a u povijesti. Znamo kako je prvi završio, kako je JFK završio u Dallasu. Vama je to simpatično? Svakako ne želim da tako završi predsjednik Biden. Ovo što je profesor Kurelić rekao vezano za koronu, koliko god je kriza pomogla Plenkoviću na izborima u ljeto, ona je pokopala Trumpa iz više razloga. Prema tome, nadam se da će se situacija poboljšati što prije. Čekajte, kriza je pomogla Plenkoviću, kako mislite, korona? Korona kriza, da, i datum izbora i ono, ukidanje mjera prije ljeta i rekao bi, ono, sve skupa je bilo u toj režiji. Mislim da je politički imao korist od toga, ali rekao bi, ako poštujemo demokraciju i želimo da što više ljudi sudjeluje, možemo izvući dobru pouku iz američkog ovog iskustva. Veliki broj bez presedana i glasovala dopisnim putem. Čini mi se 100 miliona američkih glasača prije datuma izbora i mislim da bi to mogli uvesti u Hrvatsku. Mislim, da olakšamo, ljudima. Da vaša završna, gospodine Grbin. Vraćanje u Pariški klimatski sporazum, vraćanje u Svjetsku zdravstvenu organizaciju, a popravljanje odnosa s Europom pokazatelj su da će mandat Joea Bidena sigurno ići u prilog nama u Europi, a time i nama u Hrvatskoj. Zato ja ovaj dan vidim kao važan, a poruke koje je predsjednik Biden istaknuo u borbi za demokraciju, u borbi za jednakost, u borbi za ravnopravnost, ono su čime bi se svaka moderna i uređena demokratska država trebala voditi. Jedna rečenica, gospodin Stier, vrijeme je isteklo. Sasvim sigurno prilika za jačanje transatlantskih odnosa. Hrvatska tu treba biti aktivna i vjerujem da će tako i biti. Hvala vam svima na gostovanju večeras u Otvorenom. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju, uskoro će Treći dnevnik. Laka vam noć.